Pozdrav drugari, dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam predstaviti kompletan priručnik za uzgoj krompira od sjemena pa sve do ploda. A ako ste ljubi domaćih plodova i želite naučiti kako da uzgajate krompir u svom vrtu ili na polju, ostanite sa nama. Kroz ovaj video pokrićemo sve važne aspekte od pripreme zemlje, pravilne sadnje, zaštite od bolesti pa sve do tajni za dobar urod. Ako pratite ove savjete, uskoro ćete imati bogat i zdrav urod krompira. Ako ste spremni, vrijeme je da krenemo. Prvi korak u uzgoju krompira je pravilna priprema zemljišta. Krompir je biljka koja voli rasredstva sva bogata hranjivim materijama. Idealno je ako je to neutralno ili blago kiselo sa pH vrijednošću između 5,5 i 6,5. Prije svega je potrebno obraditi to tako da bilo što prozračnije i lakše za rast krompira. Preporučuje se da prije sadnje dodate kompost ili stanjak jer krompir voli hranjivu zemlju. Dobar savjet da koristite organska đubriva jer vam to može pomoći u održavanju plodnog tla bez upotrebe hemijskih sredstava. Međutim, upotreba hemijskih sredstava nije nikao bauk. U našem primjeru mi koristimo kombinaciju organsko peletiranog košnje i gnojiva i malu smjesu nekog hemijskog gnojiva 15-15-15. Priprema zemljišta može uključivati drenažu, posebno ako imate područje sa stagnirajućim vodom, jer krompir ne voli previše vlage u zemlji. Kada je to tlo spremno, vrijeme je za sadnju. Za optimalan urod krompir se sada dubinu 10 do 15 cm, razmak među biljaka treba da bude oko 30 do 40 cm, a između redova 70 do 80 cm. Ako sadite više sorti, obavezno označite koju vrstu i gdje, jer svaka sorta može imati različite zahtjeve u pogledu prostora. Zasadite krompir sa klicama okrenutim prema gore, jer će iz njih narasti nove stabljike. Ako želite da vaš krompir raste više slojeva, možete saditi gomolje u nekoliko redova unutar istog kvadrata, ali pazite da ne pretrpate prostor. Također preporučuje se da gomolj koji sadite prethodno ohladi na sobnoj temperaturi nekoliko dana kako bi se izbjegla mogućnost truljenja. Također jako je bitno da krompir sadite ovako pravilno, da ga sadite prema dole, dakle klica mora ići prema gore, a ovaj izrezani dio prema gore. Također prije samog križanja krompira moramo ga iskrižati i ostaviti par dana. Također nakon što zasadi krompir potrebno obaviti zagrtanje. Zagrtanje je prekrivanje biljaka zemljom. Ovo je izuzetno važan korak jer zagrtanje pomaže u zaštiti od biljaka od niskih temperatura, sprječava rast korijena te poboljšava strukturu tla oko korijena. Ovaj proces možemo obaviti nekoliko puta ako biljke rastu povećavajući visinu sloja zemlje oko stabljike. Ovo možemo raditi na dva načina, možemo raditi ručno kao što smo sada prikazali i možemo raditi mašinski. U principu neke male parcele se zagrću ručno, a ove veće ako imate neku ovakvu spravu zagrću se mašinski što je jako učinkovito, jako brzo i štedi jako radnu snagu i štedi vrijeme koje je potrebno. Nakon otprilike 10 do 15 dana biljke krompira počnu nicati, idealna temperatura za klijenje krompira među 12 i 18 stepeni, a ovo može varirati u zavisnosti od klimatskim uslovima. Krompir je biljka koja voli sunce, pa je bitno da postavite krompir na neko osunčano mjesto. Također, ako stavite krompir na mjestu gdje je previše hladno, može doći do usporenog rasta. U principu ovaj period je jako bitan, u ovome periodu najviše moramo paziti krompir, moramo ga zalijevati i pratiti da ne ostane dovoljno zemlja suha. Ako primjer da su biljke postave visoke, da su stabljike počele formirati cvjetove, to znači da će uskoro formirati plodove. Za još bolji urod tokom rasta, krompir zahtijeva redovno frezanje, odnosno obradu gornjeg sloja zemlje, kako bi se omogućio bolji pristup zraku i vodi. Frezanje ne samo da poboljšava strukturu tla, nego može pomoći u smanjenju korova koje mogu otežavati rast krompira. Za ubrzani rast krompira mnogi poljoprivrednici koriste i agrifoliju, to ćemo uskoro pokazati. Također, ova naša agrifolija je višenamjenska, u principu možemo je kupiti u svim poljoprivrednim apotekama i košta nekih 20 eurocenti po kvadratu, a možemo naći puno jeftinije neke tanje slojeve. U principu agrifolija omogućava da temperatura ispod folije ostane dosta visoka, tako da krompir dosta brže raste, a također agrifolija može zaštiti naš krompir od nekog proljetnog mraza. U principu to izgleda ovako, zanemarite ovo što je napuhano, to je vjetar koji je podigao našu malu foliju, ali to nije ništa strašno. U principu, ako želite biti neki profesionalac, morate koristiti agrifoliju, čak i ako ste neki rekreativni uzgajač krompira, ne bi bilo loše da koristite agrifoliju iz razloga da vaš trud ne bude bačen, tako da u principu agrifolija je jako jeftina, možete je koristiti više sezona, tako da kupite agrifoliju, nakon što završite s njom možete je smoti i odložiti, tako da možete koristiti minimalno 3 sezone.
Jedan od prirodnih načina za borbu protiv krompirove zvatice je pripravak od bijelog luka. Međutim, ovaj preparat koristimo tako što ćemo uzeti, zavisi da koliko vi želite ovoga preparata, uzet ćemo 3 do 4 glavice crvenog luka i par češljenja bijelog luka. Također ovu kombinaciju dodat ćemo 1 kašiku smljevenog bibera i 1 litar vode. U principu potrebno je prvo sve ovo lijepo oguliti, pa ćemo nakon toga sve ovo izblendati. Krompirova zvatica je jedan od najopasnijih štetočina koje mogu prouzrokovati totalni propast vašeg urda. Ovaj male bube uništavaju korijene, uništavaju stabljike, mogu dovesti do potpunog uništavanja vaših biljaka, tako da moramo poduzeti neke mjere da se riješimo ove opake bolesti. Jedan od prirodnih načina, kao što smo već rekli, za borbu protiv krompirove zvatice je korištenje pripravaka od bijelog luka. Bijeli luk je poznat po svojim prirodnim antifunginalnim i antibakterijskim svojstvima, zbog čega je odličan za zaštitu biljaka. U principu, kao što smo već rekli, uzimamo par glavica bijelog luka i par glavica crvenog luka. Ovo sve moramo fino izrezati i onda ćemo to ubaciti u naš blender i izblendati. Nakon toga ovu smjesu moramo ostaviti da ostoji neka 24 sata. U principu to izgleda ovako. Nakon što smo to sve očistili, sad smo spremni da pripremimo ovu smjesu, da je dodatno izblendamo. Dakle, sve što je potrebno da u naš blender ubacimo par češljenja crvenog luka i par češljenja bijelog luka. Nakon toga, za lakše usitnjavanje, dodat ćemo malo vode i u principu to je bilo to. To izgleda ovako i sada je vrijeme da pređemo na blendanje. Budite malo oprezni svojim blendanjem, jer nekad zna malo vode da izvati, ali u principu, ako bude dovoljno pažljivi, nikakav se problem neće desiti. Nakon što smo ovo izblendali, u našu ovu smjesu možemo dodati i malo bibera. Biber ili papar je poznat po svom mirisu koji odbija mnoge insekte, uključujući i zvatice, te dodatno smanjuje mogućnost napada štetočine na vaše biljke. Uzet ćemo malo tečnog sapuna koji ćemo dodati u ovu smjesu, tako da bi se ovaj tečni sapun poboljšao da naša smjesa ostane na listu. Nakon toga, u zavisnosti kolika vam količina treba, ovo možete razrediti sa 3 litra vode. Nakon što ste razredili sa 3 litra vode, sve što je potrebno je da ovo procijedite i spremni se za primjenu. To u principu izgleda ovako, znači zavisno od površine koju imate, možete pripremiti ovu smjesu. Dakle, ako imate više krompira, možete koristiti 5, 6 ili 7 glavica crvenog luka, par glavica bijelog luka, malo više bibera i to je to. Sada prelazimo na drugu bolest koja može potpuno uništiti vaš urod. U principu ovdje imate parcelu, pored parcele napad pominjače na jednoj parceli i samo par metara od druge napad pominjače, odnosno parcelu koja je zaštićena napada pominjače pomoću našeg preparata. Pominjača je bolest koja može ugroziti vaš usjev, a gljivična bolest uzrokuje truljenje i deformaciju gomolja. Da bi se borili protiv nje možemo koristiti jednostavan rastvor. A ovaj rastvor se sastoji samo par sastojaka koji svi imamo kod kuće, tako da u principu ostanite s nama i naučite kako da kreirate ovaj rastvor. Dakle, ovaj rastvor se sastoji od 1 kašice sode bikarbone, koristit ćemo 1 litar domaće mlijeka i 10 kapi joda. Soda bikarbona djeluje kao fungicid, pomaže u sprječavanju rasta pominjače, mlijeko jača biljke pružajući im kalcijum, dok jod pomaže u prevenciji drugih bolesti i infekcija. Ovaj rastvor treba koristiti za prskanje biljaka svaki 10 dana ili češće ako primijete znakove bolesti. Za najbolje rezultate prskanje obavite ujutro ili kasno poslijepodne kako bi biljke bile najsvježije i najotpornije na sušenje. Također, dok ovo radimo, spomenut ćemo onaj preparat prije koji smo kreirali. Dakle, jako je bitan, moramo spomenuti da je bijeli luk koji smo koristili u prošlom sastojku djeluje kao prirodni insekticid i antifungicid. Cimet pomaže u suzbijanju gljivica i bakterija, dok soda bikarbona sprječava širenje pominjače. Mlijeko može također jačati korijen, a jod pomaže u održavanju opće otpornosti biljaka na bolest. Ovi sastojci su potpuno ekološki prihvatljivi, što znači da ne morate brinuti o kemikalijama koje bi negativno mogu utjecati na vaš krompir. U principu ovu našu smjesu možemo razbašiti 10 litara vode i u principu spremiti za prskanje. Kao što smo rekli, možemo to raditi svako 10 dana, tako da bez ikakvih problema možemo spriječiti pominjaču koja spada u najteže bolesti. U principu to je bilo to. Sada znate sve osnovne korake za uspješan uzgoj krompira od pripreme zemljišta, sadnje, borbe protiv štetočine i bolesti. Nadamo se da će ovi savjeti pomoći da postignete fantastičan urod.
Ako vam se ovaj video dopao, obavezno ga lajkajte, pretplatite naš kanal za više korisnih savjeta. Također hvala vam što ste pregledali ovaj video, hvala što ste gledali još jednom, puno sreće također u vašem vrtu. Na kraju videa ćemo samo kroz neki kratki primjer pokazati plodove našeg rada. U principu nismo spomenuli, mi sadimo sorte krompira Liseta, Mona Lisa i Arnova su najbolje sorte krompira koje možete saditi. Još jednom hvala što ste pregledali ovaj video i vidimo se u sljedećem.